Zavod za nuklearnu medicinu i zaštitu od zračenja nakon 8 godina ponovno je na jednome mjestu. Naime, proteklih godina stacionar je bio smješten u Bizovcu, a poliklinika u prostoru KBC-a, što je predstavljalo velik problem kako pacijentima, tako i liječnicima. Zgrada je iznutra u potpunosti obnovljena, opremljena i klimatizirana, najvećim dijelom bolničkim novcima. Pacijenti su zadovoljni jer, kažu nam, uz nadasve ljubazno i susretljivo osoblje, sada imaju ugodan prostor za bolničko liječenje. Stečeni su tako zadovoljavajući uvjeti za rad, dok na susjednoj parceli ne bude izgrađena nova, primjerenija zgrada. Izrada projekta je u tijeku, otkrio je ravnatelj KBC-a Željko Zupčić, a financije će osigurati iz europskih fondova. Gradonačelnik Vukovara Ivan Penava podnio izvještaj o prvih 6 mjeseci ove godine s kojima je iznimno zadovoljan, posebno na području zapošljavanja. Istaknuo je kako je u Vukovaru trenutno više od 700 milijuna kuna investicija, a prema podacima Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, krajem lipnja bilježi se rast broja zaposlenih na 9423. Penava je naglasio da je u prvih pola godine realiziran program ljetovanja za umirovljenike u Bizovcu, kupljeni su besplatni udžbenici i bilježnice za osnovnoškolce, te je nastavljen projekt energetske obnove zgrada u vlasništvu grada. Od pitanja s aktualnog sata izdvajamo ono o zapošljavanju dodatnih logopeda na teret grada zbog povećane potrebe, na što je gradonačelnik odgovorio kako je grad već zaposlio jednoga u listopadu prošle godine u društvu Naša djeca. Također planira se zapošljavanje još jednog logopeda koji bi radio u vrtiću, ali i pružao stručnu pomoć svoj djeci koja imaju potrebu za tom vrstom potpore. Svečanom sjednicom vijeća obilježen je dan mjesnog odbora Brijesti i blagdan mučeništva Svetog Ivana Krstitelja. Sjednici je prisustvovao i predsjednik gradskog vijeća grada Osijeka Anto Đapić, za čijeg se gradonačelničkog mandata Brijest 2009. godine izdvojio iz industrijske četvrti kao samostalni mjesni odbor. Unatoč ograničavajućem godišnjem proračunu od 234.000 kuna, zahvaljujući gradskoj upravi i u proteklom jednogodišnjem razdoblju u Brijestu su načinjeni značajni infrastrukturni pomaci. Između ostaloga, završen je velik kružni tok na južnom ulazu u Osijek i uvedena rasvjeta duž Vinkovačke ulice. Za sljedeću godinu stanovnici Brijesta se nadaju konačnom završetku i uređenju zgrade društvenog doma, za što također očekuju potporu iz gradskog proračuna. Pravoslavni vjernici s područja Osijeka obilježili su jedan od najvećih blagdana Srpske pravoslavne crkve, Uspenje Presvete Bogorodice, odnosno Veliku Gospu. Dan je to uspomena uznesenje Marijino na nebo, kada je predala svoj duh u ruke Spasitelja. Tim povodom su članovi Vijeća Srpske nacionalne manjine Osijeka u svojim prostorijama upriličili proslavu krsne slave, odnosno svog crkvenog goda. Taj običaj njeguju treću godinu zaredom, a isto tako postalo je uvriježeno da u povodu crkvenog goda upriliče promociju takozvane Osječke gospojinske razglednice, kojom promoviraju sakralne objekte. Ovoga puta na razglednicama se našao Osječki zavjetni križ u Banovoj ulici, koji je restauriran sredstvima grada Osijeka ove godine. Košarkaši Hrvatskog A1 prvoligaša Vrijednosnica Osijek dobili su službeni poziv vodstva Alpe Adria Kupa za priključenje kluba tom kvalitetnom međunarodnom natjecanju. Alpe Adria Kup natjecanje pokrenuto je prošle godine i u njemu nastupaju klubovi iz Slovenije, Hrvatske, Austrije i Slovačke. Hrvatsku su u prošloj sezoni predstavljali KK Zagreb i riječki KK Kvarner, te ovim pozivom Vrijednosnicama Osijek ukazana velika čast, jer očito je prepoznat kontinuirani kvalitetan rad kluba. Uprava osječkih brokera treba u sljedećih nekoliko dana odlučiti jesu li spremni prihvatiti poziv u predstojećoj sezoni nastupati na dva natjecateljska kolosijeka. I u utorak se očekuje pretežno sunčano i vruće vrijeme, no uz nešto više oblaka nego prethodnih dana, a ponegdje i uz mogućnost kakvog lokalnog pljuska praćenog grmljavinom. U kopnenoj Hrvatskoj zapuhaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati između 12 i 19 Celzijevih. Najviše dnevne temperature u većini će krajeva biti između 28 i 32 stupnja.